Dobrá vám večer, dragi prijatelji, drage moje Petrinke i Petrinci. Tako je lijepo opet biti nazad u Sisačko-moslavačkoj županiji, evo niti dva tjedna nakon što smo prošli puta bili ovdje. Ali hvala vam na toplom dočeku, hvala vam što ste se večeras okupili u ovolikom broju ovdje. Došli smo ponovno među vas. Ne samo zato što ćemo ovih nekoliko mjeseci i sljedećih 5 pa i 10 godina provesti među vama, među svojim narodom, putujući, razgovarajući s vama. Došli smo večeras ovdje posebno podržati našeg dragog prijatelja Ivu Žinića, njegove kandidate za dožupana i sve vas. Ne samo zato da bismo nastavili kontinuitet HDZ-ovih pobjeda u posljednjih nekoliko mjeseci i godina. Ne samo zato što je Ivo Žinić samo čovjek, ali sa svojom snagom, s programom, sa svojih 150 stručnjaka kojima će probuditi ovu županiju umjesto onih silnih savjetnika koji su bili plaćeni, a nisu radili ništa. Ne samo zato što je Ivo Žinić čovjek koji ima program, koji ima viziju, već prije svega zato što sam i prošli puta i kad sam ga prvi puta upoznala da Ivo Žinić ima srce do neba. Srce koje puca za vas. Srce koje puca za vas, koje puca za ovu Sisačko-moslavačku županiju, ali i za Republiku Hrvatsku i tu mu se duboko divim. A evo, dragi prijatelji, prolazeći kroz dragu nam našu domovinu Hrvatsku, puno smo toga vidjeli već ovo kratko vrijeme. Razgovarali smo s mnogima. Ivo je spomenuo, danas smo bili među vašim umirovljenicima, ali i među mnogim drugim umirovljenicima u Hrvatskoj. Bili smo s braniteljima, bili smo sa stožerom za obranu Hrvatskog Vukovara, s civilnim žrtvama, odnosno njihovim obiteljima, obiteljima poginulih branitelja, invalida Domovinskog rata. Znate li da je u ratu poginulo samo 403 djece među ostalim žrtvama? Da ih je preko 1000 ostalo invalidima? Koliko ima problema u ovoj zemlji? Koliko ima beznađa i malodušja? Ali drago mi je vidjeti da gdje god dolazimo da budimo nadu, zato što slušamo, zato što razumijemo. I to je ono isto tako što u vašoj županiji radi vaš prijatelj Ivo Žinić. I to je zašto će biti sjajan župan. Stanje u Hrvatskoj danas, nažalost, nije sjajno. Daleko od toga. Kad slušamo našeg predsjednika vlade Milanovića, za sve mu je kriv HDZ. Apsolutno. Poziva se na prošlost, na godine koje su već daleko iza nas. Pa vajda mu je onu cijelu stanu postavljao neki HDZ-ovac, ne znam. Ali onako kako vlada SDP, to ste vi vidjeli ovdje u posljednjih 10 godina u županiji. A mi u posljednje 3 godine u Republici Hrvatskoj. I zato je došao krajnji trenutak, povijesni trenutak, da to promijenimo, da izmijenimo stvari kako u županiji, tako i u Republici Hrvatskoj. Jer ne možemo više dopustiti da Sisačko-moslavačka županija bude jedna od 3 najsiromašnije županije u Republici Hrvatskoj. Moramo raditi na tom jednakomjernom razvoju. Što vam je ostavila bivša županica nakon svoje korumpirane, nesposobne vlasti? Apsolutno ništa osim pokradene blagajne. Nije izgradila ceste, autocestu. Nije izgradila željeznicu ovdje do Petrinje, niti željezničku postaju u Petrinji. Sisačka rafinerija je nažalost pred gašenjem. Županija grca u dugovima. Preko 2500 ljudi godišnje odlazi iz vaše županije. Stopa nezaposlenosti je oko 33%, jedna od najviših u državi. To je nedopustivo i to morate promijeniti 26. listopada. A kako nam je stanje danas u državi? Duboka gospodarska i socijalna kriza.
opet smo probili brojku od 300 tisuća nezaposlenih i ona će nažalost i dalje rasti. Proračun je pred kolapsom. Do kraja ove godine nećemo imati čime platiti prosvjetare, pa vjerojatno i mnoge druge iz državnog proračuna. Vlast se ponaša potpuno neosjetljivo. Sada monetizacijom naših autocesta žele ponovno uzeti od hrvatskog naroda i popuniti rupe u proračunu. Samo zato da bi imali, da bi se održali do kraja mandata. E pa tako više neće ići. Dragi prijatelji, stanje u državi doista je teško. A što nam na to veli naš predsjednik Ivo Josipović? Ništa, apsolutno ništa, šuti. Govorio je o nekakvoj novoj pravednosti koju danas vidite, kao što je Ivo rekao, kako ljudi kopaju po kontejnerima, kako su umirovljenici izgubili dostojanstvo, kakav je odnos prema braniteljima, kakav je odnos prema mladima koje se gleda kako nam odlaze iz države, kakav je odnos prema radnom čovjeku koji ako radi, pitanje je da li prima plaću i da li mu je ona dovoljna za egzistenciju. Kakav je odnos prema seljaku, prema obrtnicima, prema svim onima koji nam trebaju izvući državu iz krize. Odnos je taj, uzmi im zadnju kunu, zadnju paru iz džepa da bi popunili taj proračun. A Ivo šuti. Ona Ivo drugi, ne ovaj ovdje. Šuti o tome i pokušava nam ponovno zamazati oči opet nečim novim. Sad više nije nova pravednost, nego je novi ustav. Druga republika. Prepisuje iz tuđih knjiga i bilježnica. Nije naučio ni domaću zadaću. Hoda je po Hrvatskoj gotovo 5 godina, nije vidio što se zbiva. Nije stvarno pogledao oko sebe da vidi kako živi narod, nego opet živi u svome svijetu i izmišlja nekakve nove ustave koji bi smanjili mogućnosti Saboru da djeluje za narod, a povećali mogućnost njemu da se on može još više šetati i kafenisati okolo. Kaže on da ne može ništa, jer eto, njegove su mogućnosti ograničene Ustavom. Ja kažem da nisu. Ustav je sasvim dovoljno jasan. Ali još jasniji ste vi, građani, vi koji birate, jer u vama je snaga, u vama je legitimitet predsjednika. I ako on misli da ne može raditi taj posao, neka se makne s Pantovčaka i neka pusti nekome ko zna, može i hoće. Pred nama je doista teško razdoblje. Ja vas pozivam, kada izađete u nedjelju na izbore 26. listopada, budite jako oprezni. Svaki glas je bitan. Nemojte se uljuljati ove postotke, kao što je rekao Ivo, kreće se od 0-0. Svaki glas je apsolutno bitan. Objasnite svojim prijateljima, objasnite svojoj rodbini, obiteljima. Objasnite ljudima kako moraju glasati, jer puno je bilo nevažećih listića samo zato što su ljudi dopisivali nešto na njih, poruke koje su htjeli poslati. Objasnite im da poruku šalju time što zaokruže pravo ime na tom listiću, a to je gospodin Ivo Žinić i njegovi zamjenici, koji će onda poslati pravu poruku SDP-u i ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji i sa svima nama skupa u Hrvatskoj, da je bilo dosta i da sada umjesto nerada, korupcije i nebrige krećemo u rad, zalaganje i bolji život za sve u ovoj županiji i za sve u Hrvatskoj. Mi smo za snažnu Sisačko-moslavačku županiju. Mi smo za snažnu Hrvatsku. Mi smo za dostojanstven narod. Za dostojanstvo svakog hrvatskog čovjeka i žene. Mi smo zato da nam mladi ostaju ovdje. I u županiji i u Hrvatskoj. Mi smo zato da bude jasno kakav nam je stav prema poduzetnicima, prema poljoprivrednicima, da možemo iskoristiti te europske fondove koje su oni nekakvim pričama o čekanju 2 godine ili ne znam što, evo, za ovu godinu samo profučkali oko 2,5 milijarde iz fonda za poljoprivredu zato što nisu bili u stanju
napisati strategiju ruralnog razvoja koja bi bila iole prihvatljiva. Dakle, ni dvojku nisu dobili u Briselu, a kamoli više od toga. Mi smo za Hrvatsku koja će imati snažnu vanjsku politiku, koja zna što želi, koja će se boriti za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini da bude jednakopravan, za Hrvate u Srbiji i drugdje. I mi smo za Hrvatsku koja zna da je ovo Hrvatska, a ne regija. I na posljedku, da vas pitam, drage Petrinke i Petrinci, je li vam ovih posljednjih 10 godina pod SDP-om bilo bolje? Nije. Užas. Živite li danas bolje nego što ste živjeli pred 5 godina kad je Ivo Josipović preuzeo vlast u Hrvatskoj? Ne. I zato vas molim, krenimo svi zajedno 26.10. a onda kasnije putem kojim moramo ići za snažniju, za bolju, za ponosnu Hrvatsku koja poštuje svakog svog čovjeka i svaku svoju ženu. Krenimo u bolje sutra skupa s Ivom Žinićem, krenimo u bolje sutra u ponosnu.